Za obuke i čitav niz drugih obaveza. Dakle, posada iz helikoptera Bell 206 prema ljestvama i čim slegne ljestve unutra i brišite. Hvala pukovniku Barišiću na divnim komentarima, hvala što si nam došao poveličati ovu svečano, sretan put kući, vidimo se i idućih godina, nadam se. Evo Nino, izvoli. Kolega je inače zaboravio nam reći da su oba pilota pripadnici 10. naraštaja vojnih pilota školami u Hrvatskoj. Prihvaćen općenito od najboljeg naraštaja. Hvala Nino, evo, dobra informacija da znamo da nam dolaze najbolji piloti, kao što sam već rekao, znate kad je neki aeromeeting i kad su neke prijete dolaze samo najbolji. I imali smo sreću, danas smo imali ovdje puno najboljih. A između ostaloga, evo ime vas, ovdje je došla i Ljerka Perić.